Cilj današnjeg videa mi je da imate tekst pjesme pred sobom koje vi želite svirati, da u tom tekstu budu akordi i da i vi znate svirati. Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Nastavno na prošli video gdje smo učili naštimati gitaru. Znači ovako, prvo ćemo objasniti kratko šta su to akordi, onako ono što, samo ono što morate znati da imate neki temelj. Većina ljudi miješa note i akorde. Nota je jedan ton, a akordi su više tonova, to je skupina tonova. Što se tiče akorda imamo tri vrste, bar koliko ja znam. Imamo dureve, molove i sedmice. Ja zovem sedmice, nemam pojma kako se zove. Tako ćemo ih dijeliti. Svi one zvuče jako slično za određeni ton. Znači E dur, E mol i E7. Evo sad kako zvuči to. Ovo je E dur. Ovo je E mol. I ovo je ta E sedmica. Sve to slično. Note su recimo ovo tu. Ovo je jedna nota. Ovo je jedna nota. Neću vas ja učiti na ovaj način svirati sad ovako. S notama. Nećemo danas učiti. Danas ćemo učiti skupine tonova koje čine jedan akord. Ovo smo rekli da je jedan ton, a akord je skupina tonova. Znači imamo tu ovaj ton, ovaj tu i ovaj tu dolje. I tako kad spojimo sve, dobimo akord koji se zove G. Jedna jako bitna stvar, znači ovo tu što vidite na gitari, da je kao nestala boja, da je tu izgrebano, to je stvarno izgrebano. Znači cijela gitara na početku je bila crna, ali ja sam sviranjem ovo sve ovako napravio. Znači kako imate, ovdje tu su polja. Znači ovo je tu jedno, ovo je drugo, treće, četvrto, peto polje. Zvaćemo i polja. Ovo tu, ove metalne, to su pragovi. Znači kada vi svirate na prvom polju, uvijek, nikad prst ne stavljate ovdje, uvijek ovdje iznad praga. Vidite tu točno gdje je ovo tu izrezbareno, tu se stavlja prst. Jer tu zapinje. Recimo, evo kako zvuči ovdje. Kad bi stavio tu prst, čuje se malo tupi zvuk, ili tu. I inače kad se sviraju akordi, znači prsti su vam se prirodno postavljaju na dobra mjesta, jer ponekad je i nemoguće svirati krivo. Neću ja vas učiti akorde sad, ajmo svirat ćemo pet puta E mol, nego pokažem vam najlakši način kako možete naučiti i vi ćete doma sami vježbati. Znači što se tiče akorda, znači ovoliko, toliko se svira gitara. Ovo ostalo, ovo tu je nepotrebno. Znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 polja. Mada ni ovo dolje nije potrebno ako znate zamjenske akorde za ovliku, za ove gore. Recimo ima akord koji se zove B, on se može svirati tu dolje. A može se svirati tu gore. To je potpuno isti zvuk. Ovo je malo kao čišći, ali ne morate ići, da ne morate ići tu dolje, možete ga svirati tu gore. To su ti neki zamjenski akordi. Ali to ćete vremenom naučiti, to ni ja nisam znao na početku. Danas ću vas naučiti kako da postavite prste za određene akorde. Krenut ćemo od ovih ne najlakših, nego najglavnijih, hajmo tako reći. Imate E, A, D, G, C, I, F i H. Najteži od njih je zapravo ovaj F, ali kad naučite F, značite svirati jedno 90% akorda, sigurno. Zato što je ista postavka prstiju. Recimo, ovo je F, znači morate jednim prstom držati sve ovo, tu jedan prst, tu još dva, ovako. Ovo je F, znači kad naučite F, značite puno akorda svirati. Ovo je F mol. Ovo je F7, znači opet ista postavka prstiju. Samo se makne sad ovaj mali prst. I tako i ovaj G7. Imate puno takvih akorda, znači cijelo vrijeme isto. Prijatelji mi se znaju smijati jer ne mogu spojiti uopće ova dva prsta zbog ovog F akorda. Jer se dosta odvaja jedan drugi kad stisnem. Stisnem ovako, onda se napravi neki razmak. Prvi akord koji sam ja naučio je bio E mol. On se radi sa ova dva prsta. Ono što sam ja rekao, znači nemojte se truditi, ono što sam ja rekao da se prst stavlja uvijek tu. Bilo koji prst kad stavlja. Ne možete za neke akorde tako postavljati jer nije prirodno. Recimo za E mol, ovaj srednji se stavljate tu, na ovu treću žicu, kaži prst, ide ovdje tu gore. Na ovu drugu žicu. Znači ovdje tu, a ovaj tu ide ovdje tu. I sad ja ne mogu stavljati ovaj tu iznad ovoga, da stisnem tako kako treba, nego moram ga stavljati ovako pored. Ovdje tu, gore. I to kad stisnete dobro, ne previše, ali stisnite onako. I idete ovim tu. Trzalicom. I to je sad E mol. Pošto sam vam rekao da vas neću učiti sve akorde svirati, pokazat ću vam primjer kako možete bilo koju pjesmu naučiti svirati akorde. Danas ćemo učiti svirati od Bajage Tišin. Samo napišite
naziv pjesme i napišite akordi pored i enter. Evo ga, pesmarica. Ok, i sad imate tu tekst i imate nešto što je tu ovako plavo, A, M, C, G, A, M. Znači, to predstavlja akorde. Jako je dobra ova stranica, zove se pesmarica. Znači, imate tu i pop, i rock, narodne, starogradske, svašta. Znači, imate sve živo, stisnite na slovo A. Ovo su pop i rock, ako idemo na narodne, imate, evo, bez veze kažem, Aca, Lukas, svašta nešto. I kad uđete tu, imate njihove pjesme i naćete pjesme, voliš li me, i sad tu izađu akordi. Šta je dobro kod ove stranice? To što ima akorde, ali također vam pokazuje kako trebate svirati akorde. Znači, sada gledamo ovaj tu gdje piše AMO, ovo ispod, gdje piše broj 1, 2, 3. Znači, ove linije predstavljaju žice, a ove tu kockice predstavljaju ove tu polja. To smo naučili. Tu pokazuje da se AMO svira, znači, na prvom polju ova predzadnja žica, znači žice idu, znači ova skroz lijevo, predstavlja ovu debelu ovu gornju. Što znači da ova jedinica, jedan prst se stavlja na ovu predzadnju. I drugi prst stavljate na ovu treću žicu, znači imamo 1, 2, 3, ali na drugom polju. I treći prst koji vam je ostao, je ovaj tu, stavljate na četvrtu žicu, znači ispod ovog tu dolje. I to sad izgleda malo komplicirano, ali nije ništa sad previše tu komplicirano. Ovaj prst na ovu tu žicu, ovaj prst ide na ovu treću žicu i ovaj tu na četvrtu. I to kad stisnete, najbolje bi bilo da ovako primite gitaru, znači ovako, tu namjestite prste, znači držite, nemojte dirati ovu gornju žicu, tu taj prst, znači postavljamo prste kako smo rekli, i kako držite ovako, i samo, i to je sad amo. E sad jedna stvar koja vam nisam objasnio, kako da trzate ovu trzalicu, no, imate trzalicu, nemojte je primati ovako, i onda ovako. Ne, nego je primite ovako. Znači imate ovako. Tu ovako sa strane. Znači nemojte previše dirati ovo tu, nego preko žica samo. Dok držite ovo, znači imate ovo. To je sad amo. Jako je dobra fora što su akordi točno iza riječi kada trebate promijeniti akord. Ovako. Mrak se skupio u šta? Iznad kap je C. Znači mrak se skupio u kap. Ovo je C. Rano jutro kao slab, mijenja se u G. Kako se C svira? Znači, približite tu miš, imate i na mobitelu isto kad kliknete na taj akord. E sad pazite foru. Kad odete na C, vidite da se trojka, taj broj 3, promijenio, samo otišao je gore, na drugu žicu. Što znači da mi, kako smo bili na A molu, ne diramo ova dva prsta uopće, jer su ona i dobro postavljena za C. Kad se prebacimo na C, znači mi ćemo samo ovaj tu, ovaj prst ovdje. I on ide na treće polje, a treće polje smo rekli da je ovo tu, 1, 2, 3, kao što je tu na slici. I on ide na drugu žicu na trećem polju. Znači ovako, amo, i samo se prebaci odje tu na ovu žicu. Ne tu, nego tu, znači malo morate raširiti prste. I to je C. Kad stisnete sve zajedno, to je C. Kad smo bili u amolu, ovaj prst niste mogli stavljati baš ono tu, ono pored što se kaže, odje tu. Ali sad kad se prebacio ovaj C, ovom tu se oslobodilo mjesto, pa se pomaknuo na pravo mjesto. I sad se ide gore. I okej, to je to. Znači kad idemo, sviramo ćemo. Mrak se skupio u kaprano jutro kao slab. I sad G, opet odete dolje. Drugo polje, jedan prst, na drugoj tu. Okej. I sad ide ovaj srednji prst, ide na prvu žicu. Gore skroz. To se stisne i ovaj zadnji čini se komplicirano, ali nije. I zadnji stisnete ovdje tu. I sad kad ste to sve spojili, ovo je G. I eto ga, to je to. Već znamo za cijelu pjesmu, samo ta tri akorda se vrte. Znači još jednom da remiziramo sve. Kada želite svirati neku pjesmu, odite na Google, upišete ime pjesme, napišite akordi, izbacit će vam. Iznad teksta vam mora biti akordi, poput AM, M, G, C, D, i tako dalje. Imate onu stranicu, zove se pesmarica, stavit ću link u opisu. Znači i tamo isto možete u tražilicu upisati neku pjesmu, izbacit ću vam. Najteže su zapravo to postavljanje prstiju, pa brzo mijenjanje kroz ritmu. I
itd. Prvo idete sa laganim pjesmama, to jest laganim akordima. 95% pjesma ima samo 4 akorda, ako ne i 3, tako da možete puno pjesma naučiti bez problema. I to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste naučili puno toga. Na vama je da samo vježbate i vježbate i to je to. I sad za kraj ću vam svirati tišinu. Sam da ja upalim svoje filtere. Mrak se skupio u kaprano jutro kao slab. Ulazi u sobu. Da li si kad pitala tamne senke zidova? Ujutro gde odem? Oči su ti sklopljene, osne su ti umorne. Ne ljubi meni man, nisu čvorci pevali dok je iznad krovova svirala tišina. To je to, vidimo se u sljedećem videu, uživajte i peace.